Filozofski fakultet, srce sveučilišta u Mostaru, ima više od 2000 studenata. U složenom društvenom, gospodarskom i političkom okruženju, Filozofski fakultet studentima pruža obrazovanje najviše kvalitete. Središte je brojnih kulturnih zbivanja, ne samo lokalnog, nego i regionalnog karaktera. Znanja stečena na različitim institucijama u zemlji i inozemstvu primjenjuju se u nastavi i znanstveno-istraživačkom radu, što omogućuje praćenje suvremenih europskih trendova. Filozofski fakultet obrazuje studente u tri nastavna ciklusa, preddiplomskome, diplomskome i poslijediplomskome, na 18 studija iz različitih područja humanističkih i društvenih znanosti. Preddiplomsku razinu čini 11 jednopredmetnih i 12 dvopredmetnih studijskih programa. Kombinacijom studijskih programa studentima se na izbor daje čak 77 različitih studijskih preddiplomskih skupina. Moje ime je Marijana Marinčić, odnedavno sam magistrica engleskog i italijanskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Mostaru. Kroz studij od 5 godina puno toga sam naučila i Filozofski fakultet bi preporučila baš svima. Profesori su izuzetno kvalitetni i nećete se pokajati. Ja sam Azra Isić, završila sam turizam u Madridu, Španjolskoj. Sada sam se upisala u novinarstvo na Filozofski fakultet sveučilišta u Mostaru. Ne pokajam se, svima preporučim i baš puno učimo i puno radimo. Moj vam je savjet i topla preporuka da upišete jedan studij na Filozofskom fakultetu. Dakle, Filozofski fakultet nudi stvarno široku paletu studija i siguran sam da možete naći nešto za sebe. Želiš pisati studij koji je moderan i inovativan? Budi dio našeg tima! Na diplomskim studijima izvodi se 9 jednopredmetnih i 12 dvopredmetnih studijskih programa, koje je također moguće kombinirati po želji studenata. Nastava se izvodi prema bolonjskom sustavu visokoškolskog obrazovanja, a u nastavnom procesu uz domaće nastavno osoblje sudjeluju i eminentni nastavnici s drugih visokoškolskih ustanova. Hello, my name is Meng Xiukun. I'm a Chinese teacher. I work in Humanities and Social Science Faculty of Mostar University. Welcome to my Chinese class and I invite you to a Chinese journey. Filozofski fakultet prepoznatljiv je i u europskom obrazovnom okruženju. Od akademske 2019-2020. izvodi se zajednički diplomski studij politologije Fakulteta političkih znanosti i međunarodnih odnosa sveučilišta Matej Bel iz Banske Bistrice i našega Filozofskog fakulteta. Zgrada Filozofskog fakulteta moderna je, suvremeno opremljena i prikladna za nastavne, znanstveno-istraživačke i druge akademske i kulturne djelatnosti. Zadaća je fakulteta omogućiti studentima stjecanje znanja i vještina koje će biti konkurentne znanjima i vještinama u Europi i u svijetu.